Restoran Gladne oči, Cerik, Brčko distrikt. Vrhunski opremljeni restoran u ponudi ima gotova jela, jela s ruštilja, jela po narudžbi. Izdvajamo zagrebački odrezak, vinski gulaš, pileća bečka, samoborski kotlet. Tu je i posavski specijalitet, keške. Ljubitelji ribe i riblji specijaliteta uživaće jer je spreman som na žaru. Ima mjesta za sve hedoniste, a u sklopu restorana tu je i vrhunski opremljena svečana dvorana Matea. Obilježite za vas poseban događaj u restoranu Gladne oči. Rezervacije na telefon 063-897-260. Užitak je zajamčen. Restoran Gladne oči, Cerik, Brčko distrikt. Dobro vam večer, poštovani gledatelji, gledate vijesti Posavske televizije. U posjeti općinama Šamac iz Republike Srpske i Domaljevac Šamac iz Federacije Bosne i Hercegovine bili su direktor misije USAID-a u Bosni i Hercegovini Peter Duffy i predstavnici CRS-a kako bi na svečanosti u sjedištima općina u Domaljevcu i Šamcu okončali projekt u ovim općinama, čiji su predstavnici zajedno s općinskim načelnika posjetili obnovljene infrastrukture u ovim općinama. Today we're visiting Domaljevac to look at some of the projects. Danas smo došli ovdje kako bismo obišli neke projekte na kojima je USAID radio zajedno sa predstavnicima opštine ovdje u Domaljevcu. Imali smo nekoliko zaista izvrsnu saradnju, imali smo nekoliko manjih projekata, jedan veoma značajan projekat, a to je izgradnja brane. Smatram da je dosta toga urađeno ovdje u Domaljevcu, Domaljevac Šamac opštini nakon poplava, a to je sve zahvaljujući zbog veoma dobre saradnje, zbog dobrog liderstva predstavnika opštine, zbog dobrih ljudi, građana i zbog naravno međunarodne zajednice, i mislim da je prilično dosta postignuto u kratkom roku. Želim da istaknem da je USAID uložio preko 15 miliona dolara za obnovu nakon poplava u raznim mjestima, i mislim da je dosta toga urađeno, da smo imali zaista dobru saradnju sa stanovništvom. Upravo smo imali veoma produktivan sastanak sa načelnikom i nadamo se da ćemo nastaviti našu saradnju na nekim drugim pitanjima. Djelatnici CRS-a su već tjedan dana nakon poplava izišli ovdje na teren. Vozili su i oni u čamcima kao i vaši sumještani, i toga će se mnogi sjetiti, i lijepo je vidjeti nakon toliko vremena da je zaista urađen izvrstan, odnosno vidljiv izvrstan napredak. I danas obilježavamo završetak projekta u okviru kojeg je rekonstruisan, odnosno izgrađen 8 km poljoprivrednog nasipa Bazik, čime se štiti 1200 hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta. Vrijednost ulaganja u infrastrukturu, u obnovu infrastrukture u Domaljevcu nakon poplava je preko 670 tisuća konvertibilnih maraka, od čega su sredstva USAID-a 50%, Županija Posavska je sudjelovala sa 20%, dok je CRS dao ostatak. From our private funds. Olujno nevrijeme koje je potrajalo 30 minuta u općinama Orašje i Domaljevac Šamac oborilo je oko 11 sati drvo uz cestu R464 na izlasku iz Domaljevca i ulasku u Bazik. U trenutku kada je vjetar iščupao drvo zajedno s korijenom, na cesti nije bilo motornih vozila, a djelatnici javnog poduzeća ceste i ispostava Orašje su vrlo brzom intervencijom uklonili ostatke drveta s cesti. Promet je za vrijeme radova bio otežan i regulirali su ga djelatnici policijske stanice iz Domaljevca, a nakon što je drvo uklonjeno, promet se odvija neometano. Vlada Brčko distrikta Bosne i Hercegovine danas nije održala najavljenu 99. redovitu sjednicu zbog nedolaska člana vlade koji ima afirmativni glas. Stanje je tako da smo mi imali intenzivne razgovore i dogovore u proteklih 15 dana, i juče je skupštinska većina isto tako razmatrala tu situaciju i imali smo dogovor da jutros završimo 99. redovitu sjednicu vlade i pređemo na 100. redovitu sjednicu vlade.
Međutim, imajući u vidu da je gospođa Svjetlana Čivčić, koja ima afirmativni glas u vladi, već izvjesno vrijeme bolesna i nadali smo se da će ona doći jutros na posao, da će ozdraviti, to se nažalost nije dogodilo, tako da mi nismo mogli završiti 99. redovitu sjednicu vlade zbog toga što smo došli do trenutka kada bismo trebali glasovati o predmetnom materijalu, a bez afirmativnog glasa nema smisla glasovati. To vam je onda unaprijed propala odluka i zbog toga smo se opredijelili da ne završavamo 99. redovitu sjednicu vlade, nego da sačekamo da svi članovi vlade dođu u punom kapacitetu na sjednicu i da onda odlučimo o tom pitanju. Kako stvari stoje, imamo uvjeravanja da ćemo taj problem razriješiti, hoćemo li ili nećemo, vidjet ćemo kad se dogodi taj trenutak. Pa mi smo juče najavili da ćemo doći na sjednicu i kao što ste vidjeli sjednica je i otvorena, međutim na samom početku je konstatovano da ne postoji kvorum potreban za raspravljanje o tačci koja se nalazi na dnevnom redu. To su naravno uobičajene stvari na koje niko od nas ne može uticati. Ovu situaciju smo mogli prevazići na način da se ili obavi telefonsko glasanje, za što opet nije bilo uslova, ili da se ova tačka koja se nalazi na dnevnom redu prebaci za narednu sjednicu. Nije bilo razumijevanja, ali ja vjerujem da, evo, pokazali smo na neki način da i jučerašnjom sjednicom većine na kojoj su se razmatrala neka životna pitanja, kao što je metodologija usvajanja budžeta, stanje u zdravstvu, potreba za usvajanjem seta reformskih zakona, da su to neka pitanja kojima ćemo u narednom periodu posvetiti i dužni smo da posvetimo odgovarajuću pažnju. Kao što rekoh, ja se nadam da ćemo i vrlo brzo prevazići ovu situaciju i posvetiti se onome o čemu smo i juče i proteklih dana intenzivno razgovarali, a to je taj set pitanja koja su od životnog interesa građana ipak. Fondacija Centar za zastupanje građanskih interesa jučer je u Brčkom upriličila okrugli stol na temu budžet za građane. Ja vodim jedan projekat koji se zove CSSP i koji je zapravo projekat održivosti civilnog društva. Ono na što je trenutno projekat fokusiran jest zapravo inicijativa uvođenja budžeta za građane kao obaveznog budžetskog dokumenta u budžetskom ciklusu. Dakle, mi radimo i na uvođenju budžeta za građane i u Federaciju i Republiku Srpsku i u distrikt Brčko. Kad se radi o samom budžetu za građane, važno je naglasiti da budžet za građane zapravo predstavlja jednu pojednostavljenu sažetu verziju budžeta koja je predstavljena na takav način da je zapravo prilagođena širokoj populaciji te je vrlo lako može razumjeti prosječan građanin. To je jako bitno, pogotovo kad se ima u vidu da je većina budžeta koju izdaju različiti novoj vlasti u Bosni i Hercegovini zapravo se izdaje na nekoliko stotina stranica i jako je teško analizirati sve te podatke, čak i za one koji se bave, dakle, financijama. Dakle, ideja je da se na jedan slikovit, sažet način uz upotrebu grafikona prikaže koje to politike zapravo vlast želi provesti kroz dati budžet. Već smo održali okrugli sto u Banjoj Luci u decembru prošle godine u istom cilju. Dakle, okrugli sto u Banjoj Luci kao i ovaj ovdje je održan zapravo u cilju da se uvede ideja budžeta za građane u javni diskurs kako bi dakle i vlasti s jedne strane, a i građani saznali da postoji namjera civilnog društva da vrlo ozbiljno radi na predstavljanju i pojednostavljenju budžeta koji treba biti predstavljen na takav način da ga mogu svi razumjeti. Članovi udruge Šaran Oraš izvršili su poribljavanje revira u Oraškoj općini. Danas smo poribljavanje za 2016. godinu sezonu. Nalazimo se na reviru Ciglana. Poribili smo već revir Oštru Vuku i Špionice sa po jednom tonom šarana. Mali rov na Gradištima sa nekih 200 kila. Na Ciglani također puštamo tonu šarana konzumno koji je predviđen za lov i izlov biti u ovoj sezoni. Prilagođavanje ovim uvjetima traje nekih 20 dana do 27.
drugog, kad imamo početak ribolovne sezone i otvaranje revira, do tad je zabranjeno pecanje na svim revirima izuzev Rijeke Save. Udruga broji 250 članova, nadamo se da će ove godine biti i više. Tu imamo znači dosta i pionira, i djece, kadeta, umirovljenika, počasnih članova i nekih negdje oko 150 seniora. U tijeku je upis novih članova, izdaja ribolovnica, odnosno ribolovnih dozvola za 2016. godinu, koju mogu svi uplatiti u kafiću Simpli udrugi Šaran Vraši. Udruga ribolovaca Šaran je i ove godine, kao i dosadašnjih, poribila sve revire sa 3200 kg, što je inače praksa za svaku godinu. Ukoliko nam sredstva dozvole, bilo bi to i više. Na 16. završnoj manifestaciji izbora najboljih u sportu, Zorka Stojanović, član kluba borilačkih vještina Jedinstvo iz Brčkog, i Mirza Karahasanović, član kajak kanu kluba Haris Suljić, proglašeni su najboljim sportistima Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine za 2015. godinu. Pa večeras je vidljivo koliko mladih ljudi se trudi da uspije u životu i to pokazuju kroz svoje sportske uspjehe. Oni na takav način pokazuju svima nama da se može uspjeti i u okolnostima koje uvijek nisu baš najbolje. Ja ovom prigodom želim čestitati još jedan put svima onima koji su uspjeli se probiti ili doći u poziciju da budu nagrađeni večeras, ali sam duboko uvjeren da ima još puno takvih športaša koji evo nisu uspjeli biti prepoznati ili njihov uspjeh je mrvicu slabiji nego što su ovi drugi imali, i želim svima poželjeti da imaju dovoljno motiva, snage, volje i želje da i oni uspiju i da njihov uspjeh ne ostane samo na razini Brčkog distrikta, nego da taj njihov športski uspjeh bude prepoznat diljem Bosne i Hercegovine i šire. Ali isto tako želim svima njima čestitati i želim im uspjeh u životu i u profesionalnom i obiteljskom i u privatnom životu, da ih sreća kroz život prati i da postanu veliki ljudi, oni sigurno to hoće biti, i da ih život, da idu kroz život ovako kako su i krenuli, uspješno i borbeno. Treniram kajak već 10 godina, zadnjih 7 godina sam državni prvak Bosne i Hercegovine u kajaku. Prijateljne dvije godine sam nastupao za reprezentaciju, prije dvije godine sam nastupao na svjetskom prvenstvu u Segedinu gdje sam ostvario ulazak u polufinale u jednosjedu i u dvosjedu. Također na evropskom prvenstvu prošle godine u Baskovu u Rumuniji sam ostvario ulazak u polufinale u jednosjedu na 200 metara. Već 7 godina treniram u borilačkom klubu Jedinstvo Brčko. Posljednje par godina sam se provodila za MMA, ja sam nastavila svoju karijeru i gdje ću nastaviti svoju karijeru. Pa zaista osjećaj je neprocjenjiv stojati ovdje na bini i dobiti to odličje najbolje sportiskinje 2015. godine. Mnogo truda i prethodnih godina i ove godine će se nastaviti, dosta truda, ulaganja, odricanja je prisutno bilo. Naravno puno znači i za nastavak karijere, motivacije velike i naravno nastavit ću tako. Gledali ste vijesti Posavske televizije. Ugodan ostatak večeri.